Usvojeno 14. točku gospodina Jakovina, ministar poljoprivrede. Trebalo je 37 sekundi da vlada građevinskoj tvrtki Bumes preda na korištenje izvor Cetine na području Vrlike na 30 godina. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Trgovačko društvo Bumes iz Splita zatražilo je davanje koncesije za zahvaćanje vode za ljudsku potrošnju radi stavljanja na tržište u uzvornom ili prerađenom obliku, bocama ili drugoj ambalaži. Smijeće crpiti do 2 litre vode u sekundi i najviše 2,5 milijuna litara vode godišnje. Ako se uzme da se pola litre vode u trgovini prodaje za otprilike 5 kuna, Bumes će zaraditi 25 milijuna godišnje bez troškova proizvodnje i distribucije. Država je pak dobila 40.000 kuna jednokratne naknade i 75.000 kuna svake godine za koncesiju. Nesrazmjer nije zasmetao ni jednom ministru. Predmetni zahtjev ispunjava sve propisane uvjete sukladno Zakonu o vodama i Zakonu o koncesiji. Tko je za? Usvojeno. I tako je šutke palo vodeno blago u privatne ruke. Po ministrima očigledno nema razloga za brigu. Po vodi smo peti u Europi. Na Vali narode, totalna rasprodaja. Ono što je pravo pitanje dana je za mene da li iza te cijene stoji još nešto. Da li ljudi koji su dobili tako povoljne koncesije možda su nekakvim drugim protuuslugama to platili ljudima koji donose odluke o tome. Piršić kaže da trebamo zakonom zaštititi vodene resurse i njihovo korištenje, kako se u budućnosti ne bi uz uvoz hrane i energije stavili i treću omču oko vrata.